televizije. Nalazimo se u Širokom Brijegu gdje smo došli provjeriti atmosferu tradicionalnog obilježavanja Velike Gospe. Kako vam se sviđa ovo tradicionalno obilježavanje Velike Gospe u Širokom Brijegu? Po meni ovo je jako lijepo. Puni su kafići, pune su ulice. Prošetaš malo i lijepo, nezaobilazno, jel? Hvala vam puno. Super mi je, s prijateljima sam i družimo se i tako. Znači zabavno je po kafićima. Pa da, bolja muzika tamo nego vamo. Hvala ti puno. Ovo je uvijek odlično, to ti dan u nas, kad uvijek bude najbolje. Hvala puno. Odlično je, svaku godinu smo tu i stvarno je predivno. Hvala puno. Molim, prijatno. Pa meni je dobro. Super. I meni je super. Vrlo dobro, ovo je tradicija naša, ovo je čast za Široki Brijeg. Kako vam se sviđa ovo tradicionalno obilježavanje Velike Gospe u Širokom Brijegu? Koji svake godine, sve u redu, sve u najboljem redu. Koji svake godine. I dojmilo mi se, mislim mi se dojmilo. Jel vam se sviđa organizacija? Organizacija je u redu, dobro je. Hvala vam puno. Pa ovdje je jako dobro, evo vidite, a ne bolje nego Zagreb što je. Hvala puno.